Dobar večer i dobrodošli u večerašnji transfer. Plakatna afera kodni je naziv za slučaj koji je uzdrmao Jugoslaviju 1987. godine, čiji su protagonisti bili članovi slovenskog umjetničkog kolektiva Noe Sloveniše Kunst, pripadnici političkih struktura socijalizma, ali i građani koji su reagirali. Glavnu ulogu odigrao je Novi kolektivizam, sekcija za dizajn NSK, oblikovanje plakata koji je jednim potezom razotkrio sve paradokse tadašnjeg političkog sustava. Dosad nerazjašnjeni karakter plakatne afere inspirirao je Corin Enquist i Tomu Bačića da snime o tome dokumentarni film, čija se premijera održala u zagrebačkom Kicu. Dan mladosti, socijalistički državni blagdan u Jugoslaviji se svake godine održavao na Titov rođendan. Prema rotirajućem federativnom principu, svake godine je druga republika bila zadužena za organizaciju proslave, dizajn propagandnih materijala, oblikovanje štafete i režiju cijelog spektakla. Premda je 1987. doživotni predsjednik Tito bio već 7 godina mrtav, Dan mladosti održavao se i dalje, a na redu za organizaciju bila je Slovenija. Međutim, tijekom priprema za slavlje izbio je skandal oko središnjeg plakata manifestacije, prijedloga grupe Novi kolektivizam koja je s njim pobijedila na javnom natječaju. Novinskim pismom nepoznate osobe saznalo se da je rad citat plakata njemačkog autora Richarda Kleina iz razdoblja Trećeg Rajha, a ikonografija nacističke umjetnosti jednostavno je zamijenjena jugoslavenskim simbolima. Neočekivani obrat, polazište je filma o ovom slavnom slučaju. Film je na neki način skoro detektivska priča koja počinje u trenutku kada jedan nepoznati čovjek, inženjer Grujić, kojeg niko prije niti poslije nije nikada vidio uživo, objavi svoj komentar na plakat i otkrije tu nacističku pozadinu samog plakata kojeg su izabrale najviše jugoslavenske političke i kulturne strukture. Plakatna afera je zapravo napravljena oko jedne skice. Naime, plakat nikad nije odštampan, on je postojao na razini skice koju je komisija odabrala i na zapravo milionima reprodukcija, tisućama reprodukcija koje su se pojavile nakon toga u medijima. Zapravo je to priča o nečemu neuhvatljivome, nečemu što nitko nije zapravo vidio u originalu, ali o čemu svi zapravo pričaju. Članovi Novog kolektivizma bili su regrutirani iz drugih sekcija NSK, glazbene grupe Laibach, likovne grupe Irvin i kazališne družine Sestre Scipiona Sice, kako bi dizajnirali propagandne materijale za NSK i druge subjekte. Njihov je ideal bilo služenje državi i inverzija ideologije kojom je totalitarizam iz državničkog postao postmoderni umjetnički projekt spreman da politizira pitanje estetike i obrće kanonske interpretacije umjetničkih fenomena od koncepta autentičnog autorstva nadalje. Osnovan 1984. Novi kolektivizam vršio je tu zadaću na polju dizajna. U to vrijeme se javio neki pamflet gdje je pisao fašisti, komunisti, isti. Što znači svi su jednaki. I nama je bilo to zaista kao umjetnicima blizu da totalitaristički režimi uvijek imaju plakat, prave plakati koji su jednoznačni, koji su poziv za nešto, dok umjetnost kao takva ima više slojeva interpretacija. Ima taj interpretativno polje ima došto širi. I nama je kao, pošto smo radili za ideološki moment, za Tito rojstni dan, nam je bilo bitno da pravimo politički plakat, ali smo ga obrnuli, no? I u tome i sve je tako počelo. A u stvari mi nikad nismo bili umjetnici disidenti. Mi smo se uglavnom bavili, kako da kažem, ideologijom same umjetnosti. Pogotovo Irvin možda više, pošto smo dva člana grupe NK iz grupe Irvin. Ti si disident i onda država zna kako i šta napravi s tobom. Dok je Laibach tada napravio gestu koju je onda Žižek, Slavoj Žižek kaže
kao over identification. Mi smo se tada identificirali s državom i mi smo kazali da i mi jesmo državni umjetniki samo unutar države Noje Slovenije kunst. I jako država to ne shvaća, dobro, mi ipak stojimo iza toga. Plakat je bio samo dio planirane inscenacije koja je mogla biti realizirana, a njezini se fragmenti provlače kroz cijeli film. Zamišljen je kazališni spektakl na Bohinjskom jezeru u režiji Dragana Živadinova, po uzoru na raniju predstavu NSK Krst pod Triglavom s vojnicima Jugoslavenske narodne armije ulogama statista. Ipak, nakon izbijanja skandala, sam je plakat postao događaj u vremenu, izazvavši svojevrsni kolektivni performans u kojem su sudjelovale sve strukture društva, a članovi NSK bili su prisiljeni braniti se na sudu. Političke ličnosti i tadašnji omladinski funkcioneri također su bili važni sugovornici autorima filma i sudionici tribine koja se održala nakon projekcije. Međutim, ono što je specifično za ovaj film je da smo mi izabrali da ne komentiramo. Znači, utoliko je forma filma postala složenija zato što kroz čitav film zapravo ide priča kroz usta samih sudionika. S te strane mislim da zapravo na neki način smo i slijedili taj moto Noje Slovenije kunsta da svoju umjetnost nikada ne komentiraju, nego da zapravo za njih uistinu samo njihova djela i njihove akcije govore. A onda može interpretacija sa raznih strana biti različita. Specifično stvaralačkog kreda novog kolektivizma i NSK ogleda se u djelotvornoj i uvjerljivoj kritici propadanja ljevice s lijevih pozicija. Totalitarni pristup umjetnosti NSK na paradoksalan način negacija hegemonije nacionalnih kultura. Politizacija globalne vizualne kulture, translacijom njezinih elemenata u polje ideologije, arhetipski je kreativan čin kolektiva. Principijalno bliski simboli iz različitih konteksta stvaraju traume u ideologijama kad se nađu u kombinaciji, što se dogodilo s plakatom za Dan mladosti, jer se komunističkoj vlasti svidjelo nešto što bi joj trebalo biti sušta suprotnost. Nakon izbijanja afere, plakat je povučen i proslava nikad nije održana. No novi kolektivizam svejedno je jasno artikulirao svoju poruku. Naša politička scena je bila umjetnička pozicija. Pozicija je bila u tome da smo mi kao mladi umjetnici shvatili da je sva jugoslovenska umjetnost više manje pod utjecajem ili njemačke, ili italijanske, ili američke kulture i da mi samo odslikavamo to, da mi samo pravimo neke vrste kopije. Zbog toga smo mi počeli sa tezom, sa manifestom o kome kažemo da treba taj eklekticizam potencirati i iz nešto što je minus napraviti još jedan minus i iz toga napraviti plus, to potencirati. Nakon raspada Jugoslavije i propasti društveno-političkog projekta, čiju su dekadenciju prokazivali, članovi NSK osnovali su vlastitu državu u vremenu, čiji je otvoreni koncept osporavanje teritorijalnog i kulturnog nacionalizma i koja još uvijek traje. Mi smo napravili svoju vlastitu državu bez teritorija kao odgovor na radikalne nacionalizme koji su se dešavali ne samo u Jugoslaviji, nego na širšom području istočne Europe koji su u Jugoslaviji, na području Jugoslavije, jako žalostno završene sa ratovima, različitim ratovima. I naš odgovor na to je bila globalna država gdje mi nemamo pravo da neko koji zatraži za državljanstvo paše da ga mi odbijamo. A plakat za Dan mladosti, on je i dan danas vrlo dobar argument u raspravi što je bilo prije, kokoš ili jaje, odnosno je li za umjetnost presudna društvena uloga ili samo svojna estetika. Nešto što danas nismo rekli je to da u stvari taj plakat kao plakat on je ružan i loš. On nema nikakvih, kako da kažem, samo po sebi kompozicijskih, estetskih vrednosti, on je grub i tako. I to je jedan dokaz da umjetnosti ono što je kompozicija, ljepota, nema neke naročite važnosti. HDD već godinama, između ostalog, producira izložbe koje se bave poviću dizajna i specifične dizajnerske perspektive. Drugim riječima, dizajneri i dizajnerice uključeni u ovakve programe bacuju se istraživačke, ali i kustoske vode, kako bi pronašli vlastito, još uvijek nedovoljno istraženo, povijesno zaleđe. Imate li komentara? Da? Hvala.
Na ovoj izložbi i trenutno na online bazi podataka je predstavljeno 30 autorica. I to su one za koje smo do sada uspjeli sakupiti dovoljno dokumentacije da se prikaže njihov cjelokupni opus. Još uvijek neke stvari nedostaju, no rekla bih da su sada za sada uključene autorice kod kojih se rekonstruirao uvid u njihov dugogodišnji kontinuirani rad u dizajnu i rekla bih da je to i bio neki kriterij po kojem smo odlučili prikazati upravo ove. Pritom, jedan od važnih segmenata projekta pripada upravo autoricama, koje su svoje profesionalne karijere realizirale u širem okviru ondašnje industrije. Ali išlo se zapravo na jedan neelitistički pristup, dakle sva serijska proizvodnja, industrijska, dakle ne samo na nekakve zvijezdane dizajnerske statuse, nego sve osobe koje su bile angažirane u procesu jednom takvom industrijskom i zapravo djelovala u domeni dizajna, htjela ih se nekako izvući na površinu. 70. godina djeluje i Jasenka Mihelčić, koja je od 1974. zaposlena u Prvomajskoj u timu novopokrenutog odjela za razvoj proizvoda. U Prvomajskoj i u sličnim tvornicama, tada u to vrijeme, se taj alatni stroj napravio, proizveo, znači od zamisli pa do realizacije. Svi njegovi dijelovi, uključujući i elektroopremu i ljevani dijelovi. U industriji djeluje i dizajnerica Mira Tomičić, prije svega autorica prepoznatljivih ambalaža različitih proizvoda koje se i danas pamte. Izložbom su obuhvaćene i autorice koje su djelovale u kontekstu kulture, a među njima je dizajnerica, umjetnica i glumica Jagoda Kaloper, poznata po kultnim rješenjima dizajna časopisa, knjiga, kataloga, plakata i vizualnih identiteta. Pa ja jako sam voljela raditi dječje igračke, jako sam voljela ilustrirati dječje knjige i recimo Tonkica Palonkica mi je ostala kao, za koju sam čak i dobila nagradu Ivana Brlić-Mažuranić, kao jedno fantastično iskustvo jer sam zapravo prvi put upotrijebila fotografiju i jedan drukčiji način grafičkog izražavanja i ilustriranja u dječjoj literaturi. Mogućnost komparativnog pregleda jedna je od osnovnih odlika ovog arhiva. Ta arhiva će biti dosta vrijedna za uspoređivanje tih radova, za stavljanje njih u kontekst današnjeg vremena, za valorizaciju njihovog rada pojedinačnog, ali i upravo ovako u grupi. Uz ona neposredna, projekt postavlja i posredna pitanja o valorizaciji dizajna iz historijske perspektive. Dok su 50. godine 20. stoljeća razmjerno dobro obrađene, veliki problem predstavlja razdoblje naše bliže prošlosti, 60., 70. i 80. godine. Zanimljivo je da zapravo kasniji periodi kao što su 60. i 70. su tu predstavljale već puno veći problem, iako bi bilo logičnije da je do tih podataka lakše doći, međutim slabije su zabilježeni, nisu sustavno obrađivani, a nekakva zapravo arhiva dizajna i produkcije vezane uz dizajn niti ne postoji danas. U našem dizajnu mi smo ko majke surogat bile. Napravite i zaboravite, jer je industrija radila svoje. Napravite za njih, ne mislite da će to jednog dana nekom nešto značiti i tako nestaje. Ne znam ko je zadnji ugasio svjetlo u toj Prvomajskoj, ali mislim prije toga je sve uspjelo završiti u kontejner. Dakle, i znanje i dokumentacija i sve skupa je nestalo. To je šteta, naravno da je šteta. Otvorenost ovog dizajnerskog arhiva stoga ostavlja mjesta za njegovu nadopunu, ali i za temeljitije propitivanje našeg odnosa prema bilježenju povijesti dizajna. U perspektivi, on ponovno otvara i pitanje nužnosti postojanja neke muzejske institucije koja bi se sustavno bavila upravo dizajnom. U prosincu i siječnju multimedijalna umjetnička skupina Bacači sjenki u knjižnici Bogdana Ogrizovića izvela je prvo poglavlje svog novog projekta nazvanog Brujanje grada. Urban Ham svoje gledatelje poveo na zamišljeno putovanje između prošlosti i sadašnjosti jednog od važnijih zagrebačkih trgova. Mi bismo vas voljeli povesti u njegovu budućnost, ali... Ja.
1998. godine na samom rubu grada, odnosno tog građanskog urbanog dijela grada, se gradi kupalište koje u početnom momentu imalo je 7 tuševa i 5 kada. Zašto je to važno? Važno je to zbog toga što je to bio kao jedan ulaz u grad. Dakle, mi se nalazimo na jednoj tržnici koja postaje sve važnija i važnija. Sa zapadne strane te tržnice imamo urbani, kao što sam rekao, građanski dio grada, a sa istočne i sa južne strane imamo cijelu masu industrije koja se s vremenom razvijala. Ljudi dolaze u grad i naravno što je zaočekivati? Zaočekivati je da se operu. Mjesto radnje je Kvaternikov trg ili Kvatrić, a zgrada o kojoj je riječ jedina je ozbiljnija samostojeća građevina na njemu. Njezina je povijest zanimljiva. Izgrađena je kao javno kupalište, u tranzicijskim 90. godinama prošlog stoljeća postala je sjedište privatne banke, dok danas udomljuje tek nekoliko privatnih zdravstvenih udruga. Upravo je Kvaternikov trg kao istočni međaš centra Zagreba tema prvog poglavlja novog projekta multimedijalne skupine Bacači sjenki, nazvanog Brujanje grada. Pod vodstvom Borisa Bakala, Bacači se već 14 godina, a sam Bakali bitno duže, bave urbanom arheologijom ili čitanjem takozvanih urbanog glifa. Projekti poput Sjenčanje grada, Bilježenje grada, Bilježenje vremena i Vitić pleše uz ovaj najnoviji imaju zajedničko polazište. Pitanje što je javno i što je identitet kroz prizmu odgovornosti. Danas javni prostor, pogotovo sa tehnologijom kojom ljudi raspolažu, je zapravo i privatni stan. I to svi mi znamo. A s druge strane, postoji to globalno pomanjkanje realiteta. Realiteta stvarnosti, osjećanje pripadnosti toj stvarnosti, osjećanje da možemo utjecati na tu stvarnost izvan te kategorije apstrakcije koja se zove reality show ili koja se zove kupnja kruha u dućanu. Bacače sjenki javni prostor zanima i kao fenomen, ali i kao bojno polje, gdje nastupaju nizom tijekom godina razrađenih i uvijek ponovno dorađivanih izvedbenih strategija. Na međunarodnom simpoziju s temom Sjenčanje grada, hipertekstualizacija urbanih prostora, u Zagrebu su 2009. okupili suradnike i istomišljenike. A zbornik radova s tog skupa predstavljen je nedavno u Orisovoj kući arhitekture, zajedno s početkom rada regionalne platforme Urban Hum, kojeg je Brujanje grada samo lokalni segment. Platforma okuplja partnerske organizacije iz Srbije, Makedonije, Crne Gore, Bugarske i Kosova, države donekle slične povijesti i aktualnih tranzicijskih rana, pogotovo na urbanom etkivu. Sama platforma će se odvijati u nekoliko sukcesivnih faza, počevši od forma workshopa, radionica, mini konferencija, mini filmskih festivala i naravno samih teatarsko-performanskih izvedbi. U želji za propitivanjem urbaniteta i urbanog nasljeđa, platforma Urban Hum bavit će se na sličan način kako to Bacači sjenki čine kroz Brujanje grada, osnovnim i nešto kompliciranijim pitanjima grada kao svjesne ili nesvjesne tvorevine svih svojih stanovnika. Promišljanje grada je uvijek vezano za društveno planiranje. Danas društveno planiranje ne postoji. Ono je prevedeno uvijek u korporativni interes, koji je interes individue prema određenom profitu. A taj profit se mijenja. Prema tome i njemu je sasvim svejedno da li grad postoji kao zajednica, da li postoji kao kaos, da li postoji kao red, da li postoji kao suživot. Pitanje je profita, jel? Profita u društvenim relacijama uvijek ima, ali problem su njegova distribucija i njegova priroda. Tranzicija 90-ih, drugo ime za prijenos kapitala i profita iz javnog u privatno vlasništvo, ostavila je vidljive ožiljke na urbanosti svih gradova u regiji, pa tako i Zagreba. Još jedan primjer Skvatrića koji tematizira Brujanje grada, Bacača sjenki, kultni je kafić Dam Daj. Dolazili ste u Daj Dam kafić? Pa jesam, da. Ulaz, uvijek sam svatni na pijaču. Sretneš neke prijatelje, onda ajde još jedno, pa ćemo još tu kavu, pa ajmo nešto ovako življe. Konkretno je tak. Bilo nekih incidenata? Da, glasno se pričalo i smijeha je bilo, i bezancija i tako. A zašto su zatvorili? Tu piše zbog preuređenja, ja ne znam, samo znam da nam fali. Transformacije urbanog tkiva pod utjecajem raznih čimbenika, od društvenih i političkih do ekonomskih, ne moraju biti nužno loše. No praksa i iskustvo pokazuju da je tranzicija koja od 90-ih traja na ovim prostorima urbanitetu ipak više naštetila nego što ga oplemenila. Koristi uvijek ljudi moraju imati da bi za nešto se založili. Znači, tražimo zajednički interes i zajedničku korist nasuprot tih parcijalnih koristi koje uglavnom idu na uštrb većine.
Platforma Urban Hum zato ima i aktivističku stranu. Kroz priče o ljudima i gradovima ili čovjeku i gradu, istodobno se grade i ljudi i grad. Kad govorimo o izgradnji zajednice, ne mislim samo na doslovno fizički, dakle, aspekt, nego na osnaživanje zajednice, na osnaživanje lokalnih resursa, koje naravno ne uključuje isključivo ovaj stručni ili umjetnički imperativ, već i samo uključivanje društvenih agenata, rekla bi, u samom tom procesu, koji su na neki način medijator ka lokalnoj samoupravi i zapravo političkim faktorima. Urbanitet i urbanost kompleksni su pojmovi sastavljeni od realnog jednako koliko i od memorije. U postulatima rada bacača sjenki realno ima važno mjesto, ali primarno ipak uživljavanje imaginarnog, prošlog i budućeg. Korištenje arhiva u tom procesu ne svodi se samo na biranje podataka i grafičkog materijala, nego na oživljavanje građe. Pritom su osobni arhivi ili tek osobno sjećanje jednako vrijedni kao i oni institucionalni. Taj povijesni narativ uvjetuje određene narative danas, a mi to ne osjećamo. Mi ne osjećamo da su određene političke odluke, određene ekonomske odluke, čak i neke individualne odluke, znači neke odluke gdje je neko procijenio da je nešto profitabilnije, da je nešto zanimljivije ili nešto inventivnije, da one utječu na ono što mi čitamo kao odlazak, što sam rekao, u dućan i kupovinu kruha. Da je upravo ta koreografija koju mi danas odigravamo, ta izvedbenost tog prostora, uvjetovana nekim odlukama, ne samo arhitekata, nego i ekonomskim i političkim odnosima koji su se u ovim sredinama događali. Sukob ili suživot velike i malih povijesti tvori brujanje grada, ne samo ono bacača sjenki. Zato i svaka šetnja gradom još jedna stranica u intimnoj urbanističkoj enciklopediji ili samo spomenar. Prije nekoliko mjeseci u Zagrebu je otvoren dugo iščekivani prodajni centar najveće i najpoznatije multinacionalne kompanije za proizvodnju predmeta za svakodnevnu uporabu, prvi u ovom dijelu Europe. Pojava švedskog brenda samo je jedna od ilustracija promjena do kojih je doveo tranzicijski period od 90-ih do danas. Ne samo promjena u odnosu proizvodnog sektora prema dizajnu, već i promjena u svijesti potrošača, njihovih želja, očekivanja, žudnji i svjetonazora. Nakon drugog svjetskog rata, ubrzana industrializacija i planska proizvodnja dovelo su do razvoja industrijskog dizajna kao struke u čitavoj Jugoslaviji, pa tako i u Hrvatskoj. Proizvodilo se sve, a dizajner je kao dio radnog kolektiva imao važnu ulogu u proizvodnom procesu. Mnoštvo kompanija, kojih se prisjećamo s nostalgijom, obilježile su našu predmetnu svakodnevicu, odnosno naše neposredno životno okruženje tog vremena. Jugoslavija se zaista dičila time, jel, da ima pokriveno apsolutno sve područja proizvodnje. Kako tako? Naravno, ne možemo govoriti o tome da se tu proizvodilo strašno puno raznolikih stvari. Mislim, proizvodilo se sve. Ali ja se isto tako sjećam da je u moje vrijeme, znači kad sam ja bila dijete, da su svi moji prijatelji imali jednaku dječju sobu kao što sam imala i ja. Jedino sam možda mijenjala boja ručki namještaja, ali zaista se proizvodilo sve za svakodnevnu upotrebu. Kao što je Končar proizvodio sve od igle do lokomotive, doslovno. Tako je, ne znam, Jug Keramika radila i porculan, tako je i niz drugih tvrtki, znači radio barem na neki način pokrivao tržište. Iako ni u kontekstu bivše države ne možemo govoriti o sustavno provođenoj strategiji dizajna, ipak treba napomenuti da su postojali kontinuirani pokušaji strateškog implementiranja dizajna u privredu, čime je jačana i pozicija dizajnera u pojedinim poduzećima. Neki od kultnih primjera proizvoda i danas svjedoče o duhu tog vremena. Između ostalih, mlinac za kavu Miki, dizajnera Noe Maričića, proizveden 1977. godine. Probna serija porculanskog seta Pingvin, dizajnerice Anice Severin iz 65. godine.
proslavljeni telefon ETA 80, dizajnera Davorina Savnika. Ili modularna serija namještaja Čiča Toma i Lovac Luka, koje su projektirali arhitekti Vladimir Šobat i Vlado Petričević 70. godina. O čemu svjedoči i promotivni video iz 71. Ikonički predmeti hrvatskih dizajnera sada se uglavnom nalaze u muzejima, a suvremena kućanstva sve više se opremaju uvoznim proizvodima. Drugim riječima, dizajnera kao sukreatora u proizvodnom procesu zamijenio je samostalni kreativni poduzetnik, a jugoslavenski standard, demokratski dizajn i Švedske. Na dan otvorenja u švedski prodajni centar su pohrlile tisuće zainteresiranih posjetitelja. Njihov broj se već sada, samo 4 mjeseca nakon otvorenja, popao na više od 1 milijun ili čak 7 000 dnevno. Privlače ih niske cijene i nepregledan izbor, mogućnost odabira i prilagodbe svačijem ukusu ili stilu. Za svakog ponešto. Kad je lijepo, kad je udobno, kad je svugdje ko doma, u kojoj god njihovu tu sobu uđeš, koja je namještena, meni je svaka tako bi ja. Lijepo mi je, puno tih stvari zanimljivih, ono, neke sitnice, neki detalji koji su mi baš zgodni. Za naš ženske ormare unutra složeno, super, za polovere, za hlače, za trafnice, za haljine, za sve. Ja vjerujem da tko želi lijepo, da će naći. Zapravo imaju i druge isto trgovine, ne mogu reći, ali mislim da je specifična i da, pa to se vidi sada i po posjeti, ja vidim kolika je gužva, prema tome, ja mislim da će svako nešto pronaći, a i ako ništa ne pronađe, naučit će se ljepote. Njihove ideje su dale slobodu ljudima da se izražavaju i da slažu onako kako žele, a ne po pravilima. Ovaj globalni fenomen doista jest inovativan. U niskim troškovima proizvodnje i jediničnim cijenama, logistici, pakiranju, rasporedu unutar prodavonica, zapošljavanju ljudi i uključivanju krajnjeg korisnika u sastavljanje proizvoda. Mi napravimo svoj dio, a zatim ti napraviš svoj i zajedno štedimo novac. Ili ga trošimo. Ovaj švedski brend uspješno promiče trend sveopće društvene estetizacije. Od regulacije ukusa, stvaranja trendova i potrošačkih potreba do oblikovanja životnog stila. Ideologiju demokratskog dizajna pojasnila nam je na nedavnom predavanju u Zagrebu i voditeljica strateškog razvoja. Democratic design is nothing new. It's always been about the way we work and it's really been it's manifested in our business idea. And our business idea is to produce well-designed, good function and quality products at low prices that the many people can afford. And to really truly live up to that business idea, it is really about democratizing design, making it available to more of the many people. So it's truly anchored in our business idea. Dio strateškog razvoja kompanije, osim kreiranja niskih cijena, je i kreiranje široke ponude, koje ljudima omogućuje personaliziranje i poboljšanje njihovog životnog okruženja. Švedski proizvođač dizajna predstavlja primjer centraliziranog korporativnog oblikovanja našeg predmetnog svijeta, a sa sobom nosi opasnost da ono što nam se prodaje kao sloboda izbora, na kraju proizvede globalnu uniformiranost. Glamuroznoj priči, međutim, ipak nedostaje stvarna participativnost kao odlika demokratskog dizajna. Takva stvarna participativnost ne odnosi se tek na činjenicu da potrošač sam sastavlja i kombinira jeftine proizvode. Ona se odnosi upravo na interakciju s lokalnim kontekstom, od uključivanja domaćih proizvođača do suradnje s dizajnerima. U međuvremenu, za domaće proizvođače pravi je moment da osim lokalnih materijala započnu suradnju s kreativnim sektorom, u prvom redu dizajnerima. U dvorani Pogona Jedinstvo izložili smo se na milost i nemilost intenzitetima, plesno multimedijalnoj predstavi Vesne Mačković u režiji Vedrana Hleba. Ovim projektom službeno je otvoren program Pogonator, osmišljen kao logistička podrška istraživanjima suvremenog plesa i kazališta na nezavisnoj sceni. Thank you.
Predstava Intenziteti tematizira specifično izvođačko tijelo, koristeći glazbu, glas, svjetlo i video kao saveznike u nadogradnji i prevladavanju granica tjelesnosti. Pleše se, prema riječima samih autora i izvođača, i riječima i tekstom i zvukom plesa, a s multimedijalnim dodatkom glazbe i svjetla gradi se novo tijelo. To specifično plesno tijelo istražuje kroz svoje limite kako se rasplesati u jednakom intenzitetu kao zdravo pokretno tijelo. Znači kroz prostor, kroz scenski prostor, sedam intenziteta, plovimo kroz sedam intenziteta, tražeći jednaku izražajnost, jednaku snagu u sadržaju, kao da tijelo možemo kroz cijeli prostor, kao da tijelo mogu učiniti fizički sve kao zdrav plesač, ali u stvari vrlo malo mogu, pa onda to poništavam ili proširujem služeći se znači glasom, glazbom, videom i svjetlom. Intenziteti su neke postaje otpora. To je neka najmanja jedinica otpora prema vanjskim utjecajima koji žele razgraditi individu na neki način. Oni su otpori koje mi svi nosimo u sebi prema jednostavno nekom masovnoj histeriji, buci, dezintegracijskim nekim utjecajima koji su recimo prisutni u gradu. Impresivan autorski tim uz Vesnu Mačković i Vedrana Hleba uključuje i Nenada i Alena Sinkauza, zaslužne za izvanrednu glazbu, dizajnera svjetla Bojana Gagića, kostimografkinju Ninu Nimac te Ivana Lušićića, koji je autor videa programiranog da reagira na glazbu i glas. I upravo je timski rad ono što snažno obilježava ovaj projekt, što je evidentno u recipročnom utjecaju svih elemenata, kao i činjenici da je naglasak ipak stavljen na izvođačko tijelo, a ne na samu tehnologiju. Najlakše je to slikovito reći da si možemo zamisliti kad smo radili materijal da je Vesna neki super osjetljiv mikrofon i kamera sa 100 megapiksela koja je puštena u grad za vrijeme rush hour-a. Zamislili smo to tako da se ona optereti, da pokuša unutar njega naći minimalne količine mira te da iz tog jednog kaotičnog režima pokuša naći sebe. Dakle, pristup tom problemu treba biti, po meni, koliko je god moguće, autentičan i radikalan. U smislu da tu nema kompromisa. A nakon toga, kojim će se izražajnim sredstvima, koliki će biti tu upliv, utjecaj tehnologije kao nekog nosača, pomagača i pojačivača, te osnovne ideje i osnovnog sadržaja, osnovne mreže unutarnjih impulsa, to je potpuno nebitno. Pod sloganom Umjetnost dostupna svima, predstava Intenziteti nudi i provokativnu alternativu standardnom financijskom obrascu odlaska u kazalište. Ulaznice se naime plaćaju nakon odgledane izvedbe, pri čemu posjetitelji sami određuju njenu cijenu, ovisno o svojim financijskim mogućnostima ili zadovoljstvu odgledanom izvedbom, dajući tako i svojevrsnu povratnu informaciju autorima o njihovom radu. To je bilo sve u večerašnjem transferu. Vidimo se ponovno za 14 dana. Laku noć. Yes, that's it.